I u Makarskoj je svečano obilježen 100. rođendan Hajduka, pa pogledajte kako je to kod nas izgledalo. Paljenjem bengalki obilježen je dolazak planetarno popularnog Mate Miše Kovača u prostorije Makarske Torcide povodom 100. obljetnice Hajduka. Mišo se okupljenima obratio te ih nasmijao dogodovštinama vezanim uz hajdučku povijest. Samo druženje predstavljalo je uvertiru za središnji događaj proslave obljetnice o kojoj nam je nešto više rekao prvi čovjek Makarske Torcide. Hajdučko srce ovdje kuca i uvijek je kucalo na našoj rivijeri. Treba skupi snage, ova tri dana izdrža i ovu cijelu godinu sve ovo izdržati. Jer sutra će biti upak jada, cijela Dalmacija će gori. U nediju cijeli stadion je rasprodan i treba tim momcima pomoć da ostvaru svoje nakane u vezi koreografije i svega. Ovim putem zahvaljam se svima, cijelome ove divnome puku što je došao večeras ovdje. Biće četiri ure vrhunske zabave. Biće nešto nezaboravno kako Makarska nešto nije doživjela i neka ovaj grad više ovakvih događaja ostvari. Jer imamo dvoranu jer treba ovo ipak napuniti. Kakva bi to bila obljetnica bez predstavnika stručnog vodstva i igrača Hajduka? Izuzetno nam je drago i velika čast i zadovoljstvo što možemo večeras biti ovdje u Makarskoj i uveličati proslavu 100-godišnjice kluba. Sigurno da je Makarska uvijek davala ne samo i podršku strane navijača, bilo je tu i igrača koji su pridonijeli da bi Hajduk bio što bolji i da bi danas uživali u ovako jednom velikoj proslavi kao što je 100-godišnjica kluba. Pa ne znam šta reći, sigurno da je večeras lijepo i prekrasno biti dio ovog lijepog ambijenta. Nisu potrebne riječi, prepustit ćemo se sceni, tamo čekamo da svi izvođači izađu da uživamo ovaj večeri. 100 godina Hajduka, to je velika obljetnica i, nama trojici tu i svim igračima Hajduka mora biti čast što smo uopće igrači Hajduka, a kamoli još veća čast na što igramo kao obljetnica od 100 godina. Iza leđa splitskih gostiju pronalazimo legendu i najvatrenijeg navijača bilih Franu Lalića, Neđinog Čaču. Ja sam ti između prvih Hajdukovaca koji sam gledao Hajduka 1945. u Afriki. I onda sam odija iz Tučepi na noge do Splita na utakmicu sa pokojnim Markom Bubalom. Tu sam bija i odlazio na sve utakmice. I sam je sin glavni otac Tiđe Nijeđo. Sve sam prolazio, sve gdje je bilo, nije mi nidi ostala utakmica Hajduku da nisam bija. I ponosim se s njime što je ovakvi živija i dogodnije još 100 godina. Nešto niže, zatekli smo dva rodijaka Piraka u iščekivanju početka koncerta. 80 godina sam ja Hajdukovac. 80 godina sam ja Hajdukovac. Sad to mi, nemoj me vriđat, Boga. Nemoj me vriđat. Počet od Beare, Kokrđe, Brokate, Radovnička, Ive Bege, Zvonka Bege. A šta ja znam koliko? Puno mi je godina pa sam zaboravio. Ja sam odio s onom starom cestom gleda Hajduka, kad su bile rupe, kad nije bilo asfalta. 100 godina, pa ne može doživjeti svak. Hajduk u 100 godina nije samo Hajduk. Hajduk je Dalmacija, Hajduk je Hrvatska, Hajduk je Europa, Hajduk je svit. Sotim sam vam sve rekao. A kolika može biti ljubav prema Hajduku, svjedoči izjava sveprisutnog Krasina. Hajduk mi je sve u životu bio. Prva i zadnja ljubav. Prvi Hajduk, onda Zdenka. Na samom početku koncerta kroz slavnu povijest Hajduka proveli su nas glumci amateri Zlatoustih, Lorenzo i Dragan. Za uvodno zagrijavanje bila je zadužena klapa Iskon koja je svojim klapskim napivima i obradama podizala temperaturu u publici. Također bilježimo nastup sve zapaženije Makaranke Zorice Done Andrijašević, a Vinko Coce je svojim hajdučkim hitovima pripremio 3000 duša u prepunoj dvorani za dolazak legendarnog, jedinstvenog i neponovljivog Miše Kovača. Mišo je i ovaj put pokazao kolika je njegova popularnost, te puna 2 sata publiku držao u ekstazi. Nagađanje da Mišo ne piva, nego samo digne ruke, a publika piva, palo je u vodu.